Gledatelji, hvaljen Isus, naš dragi Bog, spasitelj, jedina nada, put, istina i život. Evo vidite novi naslov ovoga videa, nadam se da će vam biti zanimljivo. Čitanje Biblije, jel, apostol Pavle nije podržavao podjele, znači nikakve podjele. Apostol Pavle nije podržavao i to jasno piše u Bibliji, u biblijskom izvještaju. Znači, Biblija je najbolja knjiga. Istina, apsolutna istina, Božja riječ je fenomenalna knjiga. I evo, kad uvijek kažem, ljudi imaju neke dileme, zašto, kako, Biblija će vam dati odgovor. A evo vidite i danas, i ne samo danas, već dugo. Među kršćanima postoje razne denominacije i znači, svim denominacijama je zajedničko da je Isus Krist Bog, jel tako? Sveto trojstvo je misterija, ali istina. I tako dalje. Ali opet ima neko, znate, u nekim stvarima malo vuče na svoju stranu, drugi na svoju, treći na svoju i to nije dobro. Evo, Biblija, jasno ću nam, pročitat ću vam kasnije, evo, da apostol Pavle to nije podržavao. Treba samo pozorno čitati polako i malo analizirati i da ćete, znači, shvatiti sami da podjele nisu dobre. Podjela je svaka podjela, evo i među kršćanima, to je djelo Satone, u to nema sumnje. Drevni varalica, otac laži, optužitelj onaj koji radi podjele. Kad god vidite neke podjele i da se tu, znači, dešavaju neka prepiranja, a nažalost i neprijateljstva, to je djelo Sotone, u to nema sumnje, znate. Njemu je cilj nered, Sotoni je cilj nered, da odvoji ljude od Boga i to mu je najveći cilj, jel tako? Evo vidite, znači, kad kažem Biblija, najbolja knjiga Božja riječ i koja je najveći autoritet je naravno Bog Isus Krist. Bog Isus Krist koji je vječan, koji je savršen. Bez grijeha, znači njegova je riječ, kako se popularno kaže, zlata vrijedna, znate, Božja riječ. Ali evo kad se dole tiče ljudi, obični. Što se tiče ljudi, autoriteta, evo sad recite vi, zaključite, razmislite, koji je veći autoritet, apostol Pavle, ili bilo koji papa, ili bilo koji patrijarh, ili bilo koji protestantski pastor ili protestantski propovjednik, koji ima veći autoritet u njih sviju što se tiče ljudi? Pa naravno apostol Pavle. Apostol Pavle. Znate svi da je silom Boga Isusa Krista obraćen, vođen Duhom Svetim, išao je širi crkvu među pogane, među neznabošce. I koji je veći autoritet što se tiče ljudi? Pa naravno apostol Pavle. Nego bilo koji, jel, poslije njega i do danas papa ili, šta ja znam, pastor, patrijarh i tako, eto, znači, eto, sve je jasno. Pa evo, idemo pročitati, znači, iz Biblije neke dijelove, neke stihove, pa ćete se sami uvjeriti. Znači, koliko je Biblija, jel, dobra knjiga i daje odgovore na sve, jel. Evo, Biblija, Novi Zavjet, prva Korinčanima, poglavlje 1, stihovi od 9 do 13. Vjeran je Bog koji vas pozva u zajednicu Sina svojega Isusa Krista, Gospodina našega. A molim vas, braćo, imenom Gospodina našega Isusa Krista, da svi jednako govorite i da ne budu među vama razdor ili podjele, nego da budete savršeni u istom osjećanju i u istom mišljenju. Jer mi je javljeno za vas, braćo moja, od Klojinih ukućana, da su prepiranja među vama. A to kažem da svaki od vas govori, ja sam Pavlov, a ja sam Apolov, a ja sam Kefin, a ja sam Kristov. Zar je Krist razdijeljen? Zar je Pavao raspet za vas? Ili ste u ime Pavlova kršteni?
Ne moram dalje čitat, možete vi čitat dalje i evo vidite apostol Pavle. I jasno govori protiv podjela i evo da je u vrijeme dok je apostol Pavle još bio čovjek živ na zemlji da su krenule ovakve podjele kod danas denominacije, Pavle bi se tome, apostol Pavle bi se tome protivio i vidite što je Pavle držao pridiku. Kad je napisao poslanicu, vidite, jedni govore ja sam od ovoga, ja sam od onoga, ja sam od ovoga, ja sam Kristove, to vam sve može vezati za ove denominacije. Danas i znači što treba biti kršćanstvo. Znači kršćanstvo je tako da i Biblija, znači istina, temeljna istina i to je to. I pazite, danas evo, svega ima i folklora u vjeri. Sve denominacije imaju probleme kršćanske, a dobro, to je isto razumljivo. Ljudi su dole nesavršeni. I tako, vidite, crkva je zajednica vjernika. Znači, podjela ne smije biti nikakvih i tako. Eto. I onda, mislim, po meni jednostavno je sve najjednostavnije. Onako kako piše u Bibliji, tako treba postupati evanđelje, kako piše u evanđelju i... Eto, ja nisam teolog, ali ovo je moje mišljenje, pročitao sam, evo jasno što piše, znači podjela ne smije biti, ali dobro kažem, ljudi su nesavršeni, tako je kako je, ali to što su dole ljudi nesavršeni, to uopće ne umanjuje, jel, Kristovo božanstvo ne umanjuje da je Bog savršen, ne umanjuje da je Isus Krist Bog i da je vječan i tako. On je jedini savršen, ljudi su nesavršeni, a tako. A to kažem uvijek, treba je čitati što piše i postupati tako maksimalno. Biti što manje u grijehu, biti pokajan i grešnik, prihvatiti Krista i gotovo. Eto, pravi gledati toliko za video. Nadam se da ste shvatili, nije ovo ništa problem za shvatiti. Sve je jednostavno, eto, i sve što je izvan Biblije i što se radi izvan Biblije, mislim da nije dobro i tako, eto, još jednom lijep pozdrav.